Otvaranje izložbe poznatog slikara i još poznatijeg čovjeka, akademika Fraperice Vidića, označilo je i početak manifestacije Božić s Franjevcima u Sarajevu. Zato je ispred provincije Bosne i Srebrene Frajvar Šarčević izrekao prigodne riječi, a o najnovijem ciklusu Fraperičinog stvaralaštva govorio je pjesnik Mile Stojić. Ta muka ljudska koja donosi neki plod, i to bi se moglo tumačiti u klasičnom ključu da je svaka muka zapravo neki plod i da je svaki naš život zapravo neki križ. I da svi mi ovdje koji smo rođeni bez obzira na vjeru i naciju, pogotovo u našoj Bosni, nosimo neke križeve i neke rane. I to se na ovim slikama vrlo pregnantno vidi i za razliku od njegovih panorama, krajolika kojima je on do sad bio poznat, mislim da on ulazi u jednu novu fazu gdje analizira antropološke i ljudske općenito simbole koji su vezani za ljudsku patnju, za naše bivanje na ovom svijetu koje je ograničeno uglavnom, pogotovo opet kažem nas u Bosni, između muke i muke. Fraperica ne broji svoje samostalne izložbe. To mu jednostavno nije važno. Ove godine to je treća samostalna izložba. Normalno da su svi novi radovi, bilo za Kreševo, bilo za Slavonski Brod ili za Sarajevo. Večeras ovdje na ovoj izložbi koja se otvara predstavljeno je 50 slika. Većina su ulja na platnu, svega ima 4-5 pastela na papiru. Motivi su različiti. U zadnje vrijeme tako malo sam se zanio već ovom studeni koja je počela vladati u našoj lijepoj Bosni, pa sam naslikao 10 velikih platana motiva zime. Fraperica Vidić i da hoće, ne može nabrojati studente, stare i nemoćne, siromašne osobe koje je kroz život pomagao upravo od novca koji je dobio od prodaje svojih slika. Ja sam fratar svećenik, mogu reći imam stan, imam krevet, imam najosnovnije, meni nije ništa više potrebno. Ako mi je šta potrebno, normalno je to potrebno za materijal, slikarski materijal, za uramljivanje slika, a ostalo mi ništa nije potrebno. Zato sam ja i odgajan nekako u duhu od djetinjstva, od svojih plemenitih, dragih, pokojnih roditelja, da uvijek gdje god mogu učinim nešto dobro. Jer ja kad nešto činim dobro, onda sam puno sretniji i radosniji. Nikad nisam bio sretniji kad mi neko nešto učinio, darivao. Uvijek bio sretniji kad bi ja nekoga darivao. I zato meni to uopće nikakav problem ne predstavlja. I dosadašnje sve izložbe kad sam imao prihode sam pokušavao dati posebno siromašnim studentima, a i siromašnim osobama, posebno našim starcima i starcama. Međutim, večeras neće biti ipak, možda ću jedan dio, jer ja neprestano pokušavam pomagati studente i siromašne i bjedne, ali večeras ću pokušati, a spreman sam, pokloniti sve ove slike župi Dobrnja, ako bi oni uspjeli prodati ove slike, sav prihod da ide za izgradnju crkve Dobrnja. Izložba koju je otvorio gradonačelnik Sarajeva Alija Behmen u samostanskoj galeriji Svetog Ante na Bistriku bit će postavljena do 18. prosinca. Uz uživanje u umjetnikovom očaravajućem koloritu, slike se mogu i kupiti i na taj način pomoći Fraperičina želja da pomogne gradnju crkve Svetog Franje na Dobrinji.